Bila je teška utakmica kao što smo i očekivali. Primili smo taj gol iz prekida, ali evo, najvažnije od svega da smo pokazali karakter i da smo na kraju pobijedili ovu utakmicu. Pa zadovoljan sam, uvijek može bolje, ali zadovoljan sam. Mislim da, opet kažem, najvažnije je da smo pobijedili ovu utakmicu. Uvijek je lijepo zabiti, ali najvažnije od svega su ova 3 boda i nadam se da će nam oni dati vjetar u leđa za ove dvije utakmice što još imamo. Imamo malo vremena, ali ne možemo tražiti alibije. Moramo se najbolje moguće pripremiti za tu utakmicu, regenerirati se i dati sve od sebe da pobjedimo.